Pozdrav svima, evo počela nam je i sezona vjenčanja. Zadnjih godina u trendu su nekako ovi aranžmani koji su puni cvijeća, što su vjenčanje sedenije, tu su aranžmani sedenije, pa sam ja tako danas i pravila neki aranžman koji je potpuno sveden, samo dvije vrste, od jedne vrste cvijeća u dvije boje, dakle koristila sam samo izijantus, aranžman sam radila na stavku za top, pošto je to trenutno hit. I evo vrlo jednostavno, vrlo brzo može se napraviti jedan lijep aranžman iz Mladenaca. Ti aranžmani ne moraju biti ogromni i veliki, bitno je da su onako sa mjerom i da naravno ispunjavaju želje naše mlade. Ova mlada je imala takvu želju za ovakvim aranžmanom, pa stoga je ovakav jedan aranžman. Trenutno trendovi su špucitastih aranžmana, punih raznog cvijeća. Najčešće se koriste hortenzije, lizijantus, božuri, ali naravno možete koristiti neko drugo cvijeće i napraviti takav cvjetarski aranžman, pogotovo zato što evo, dolazi sezona domaćih cvijeća, što god da uberete u baštu možete iskoristiti za vaš aranžman iz Mladenaca koji čak i sami možete napraviti, jer ne trebate imati neke tehnike aranžiranja da biste napravili.